Ne događa se svaki dan da kancelarka Angela Merkel u svom kabinetu prima tri predsjednika jedne države i to odjednom, i po tome Bosna i Hercegovina jedinstven slučaj u Europi. Hoće li Bakir Izetbegović kao predsjedavajući i Dragan Čović i Mladen Ivanić kao članovi predsjedništva i ovoga puta kao prije dvije godine doći u odvojenim limuzinama, još nije poznato. Konkretno nije saopšteno ni u čemu će se za vrijeme radne večere razgovarati, bilateralni odnosi, regionalna te bezbjednosna pitanja, što zvuči više nego uopšteno. Koliko god je u javnosti izašlo malo o temama razgovora, oni sigurno neće biti veoma ugodni, pogotovo ako se uzme u obzir činjenica da predsjednički trojac u Berlin dolazi u trenutku kada je već više nego izvjesno da je njemačko-britanska inicijativa za Bosnu i Hercegovinu više manje propala i da je zemlja nekoliko mjeseci uoči opštih izbora bez izbornog zakona. Na neophodnost rješavanja ovog pitanja još jednom je opomenuo BiH političare šef delegacije Europske unije u BiH Lars Gunnar Wigemark. And here, of course, we also touched briefly on the question of the electoral reforms. Izmjene dopune izbornog zakona jesu unutrašnje pitanje Bosne i Hercegovine, ali o njemu je razgovarano u svjetlu nužnosti ostvarivanja daljih napredaka, da dakle u ovom trenutku ne dođe do zastoja. Are resolved and that this does not become some sort of obstacle in terms of moving forward on the EU integration path. Njemački analitičari i dobri poznavaoci prilika u Bosni i Hercegovini ne očekuju da će se na sastanku u kancelarskom kabinetu danas nešto riješiti. Smatraju da će riječi biti o krizi izbornog zakona i dosadašnjoj nemogućnosti bošnjačkih i hrvatskih stranaka u BiH da pronađu neko kompromisno rješenje. I politički akteri u BiH nakon raspisivanja opštih izbora konstatuju da se upravo zbog izbornog zakona stvorila turbulentna politička klima u čitavoj zemlji. Sadašnje stanje izbornog zakona sa dva člana koje je ukinuo Ustavni sud, pokazuje da će biti, blago rečeno, teško izvršiti implementaciju. Dakle, ne usuđujem se da kažem da je nemoguće, jer uvijek postoje načini rješenja ukoliko se glavni politički akteri dogovore oko toga. Nažalost, moramo reći da oni nisu iskoristili ovo prethodno vrijeme da se dogovore i da zato imamo ovakav sada problem. Ipak analitičari napominju da će od strane Njemačke poruka biti jasna, još nismo digli ruke od vas. Stava su da će biti vođeni intenzivni razgovori, mada ne očekuju da će nakon sastanka Izetbegović i Čović izaći i reći imamo dogovor. Ali sigurno će biti pritisaka iz jedne od najveće i jedne od najuticajnijih zemalja Europske unije i možda to urodi nekom novom dinamikom u procesu oko rješavanja ovog problema.